Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima. Dobra vijest stiže ovih dana iz zdravstva. Slavonsko-brodska bolnica ulazi u prvu veliku temeljitu obnovu u svojoj povijesti. Stigla su naime pozitivna rješenja za obnovu 6 objekata u sklopu Brodske bolnice. Prijavitelj je osnivač, Brodsko-posavska županija, koja je projekte prijavila prošle godine na natječaj Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, a riječ je o obnovi zgrada javnog sektora kroz operativni program Konkurentnost i kohezija. Obnavljat će se zgrada stare poliklinike, kirurgije, infektologije, psihijatrije i neurologije, patologije te upravna zgrada. Kroz taj fond očekuje nešto više od 30 milijuna kuna. U konačnici Brodsko-posavska županija bi snosila trošak energetske obnove negdje oko nešto manje od 5 milijuna kuna. Evo, to je ona priča koju mi cijelo vrijeme slušamo, da se isplati prijaviti na europske projekte, jer zapravo sa gotovo 5 milijuna kuna vlastitih sredstava provest ćemo projekte vrijedne preko 100 milijuna kuna. Nadam se da ćemo, dakle, i pred nama je velik posao i dalje, nastaviti ovom energijom i ministarstva i županija i mi da ispunimo, dakle, te uvjete koje smo dobili, dakle, to zeleno svjetlo, i da u rokovima odradimo ono što se od nas očekuje, a to je, dakle, u naredne 2 godine da imamo obnovljene, energetski obnovljene sve zgrade u općoj bolnici dr. Josip Benčević. Ministarstvo hrvatskih branitelja objavilo je 2 javna poziva kojima je cilj obrazovanje i zapošljavanje braniteljske populacije uz financijsku potporu iz proračuna ministarstva. Na pozive se mogu javiti sve kategorije nezaposlenih hrvatskih branitelja i njihova djeca, ali i poslodavci koji bi ih željeli zaposliti. Taj javni poziv je namijenjen ciljnoj skupini koju čine nezaposleni hrvatski branitelji, nezaposlena djeca smrtno stradali i nestali hrvatskih branitelja, nezaposlena djeca poginuli, odnosno hrvatski ratni vojni invalida i nezaposlena djeca dragovoljaca iz Domovinskog rata. Znači, poticajna sredstva za sticanje prvog zanimanja, za prekvalifikaciju, za osposobljavanje i stjecanje dodatnih znanja i vještina. Poticajna sredstva za prekvalifikaciju, za sticanje prvog zanimanja i za osposobljavanje ministarstvo osigurava u iznosu od do 12.000 kuna po jednoj osobi, i ta sredstva se neposredno izravno uplaćuju u obrazovnoj ustanovi kod koje se vrši obrazovanje. Ministarstvo kulture prošle godine raspisalo poziv za predlaganje javnih potreba u kulturi Republike Hrvatske za 2019. na koji se prijavila i Gradska knjižnica Slavonski Brod. Za program Prozor u svijet računalne radionice knjižnici su odobrena sredstva koja će se utrošiti na opremanje nove računalne učionice. To bi posebno moglo razveseliti djecu i umirovljenike kojima je program i namijenjen. Učionica će se opremiti u prizemlju knjižnice, bit će opremljena s 10 novih računala, a građani će na sudjelovanje biti pozvani putem društvenih mreža i internetske stranice Gradske knjižnice. Na taj način ćemo, evo, kontinuirano provoditi računalne radionice. Za umirovljenike to će biti besplatne radionice računalnog opismenjavanja. Za djecu, učenike, u suradnji sa Connect IT, jel, mi smo baš, evo, razgovarali sa predsjednikom udruge, gospodinom Mladenom Sudarom, imamo u planu jako zanimljivih radionica za naredni period, koje su vezane i za programiranje s mikrobitovima, ali i za općenito računalne radionice, gradnju igrica i tako dalje, koje bi zaista djeci bile zanimljive i nešto drugačije. U natjecanju košarkaške lige Slavonije Baranje za kadete odigrano je 9. kolo u kojem je na rasporedu bio gradski derbi između Broda i Slavonskog Broda 1946. U derbiju kadeti Broda nisu imali većih problema u utakmici protiv gradskih vršnjaka i Slavonskog Broda 1946. To barem pokazuje konačan rezultat od 92-61. Međutim, nije bilo baš tako lagano. U drugom poluvremenu igrači trenera Igora Kovačevića uspjeli su se spustiti na 10 koševa zaostatka, ali dalje od toga nisu mogli.
Najbolji dojem u pobjedničkoj ekipi ostavili su Stanković, Cvijanović i Nužda, dok se kod poraženih izdvojio samo Kovačević. Opušten ulazak u treću četvrtinu gdje smo dozvolili otvorene šuteve, dva, tri laka prodora i oni su se spustili dole. Ušli smo jedno, dvije minute, nismo kvalitetno mogli postaviti kretnju u napadu i to nam se odbilo o glavu. Ali s obzirom da je ekipa sastavljena manje više od 2003. godišta, do kraja dana očekuje nas djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku. Vjetar slab, najviša dnevna temperatura zraka od 3 do 6 Celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.